ovdje cimenta, vidiš ovdje na ovoj cimi. Toga mi onda nismo vidjeli. Kamera. Slušaj, one Bori Gorić, što sam te rekao. Ovi ga ovako ne Nije, malo su ih razredili su. Ali ovi vanjski ostaju, ovi što su ovdje strani, ovi Bori, to je neko donio od negdje. Gotovo je lito, gotovo je. Ja? Gotovo je sve. Čaj gotovo, nije počelo. Sve. A čet je lito, mjesec dan ima. U stvari